Dragi gledatelji, u sljedećim se minutama družimo u emisiji Podravina i Prigorje. Donosimo vam razgovor s novim predsjednikom županijske organizacije HSS-a Koprivničko-križevačke županije, novosti iz Ludbrega te još zanimljivosti. Ostanite s nama. Županijska organizacija HSS-a Koprivničko-križevačke županije dobila je novog predsjednika i to načelnika općine Novigrad Podravski Mladena Mađara. S njim smo razgovarali o novim planovima i lokalnim izborima. Nakon toga pogledajte novosti iz Ludbreškog gradskog vijeća, a predstavljamo i projekt zamjene stare i neučinkovite javne rasvjete. Na izvanrednoj izbornoj skupštini županijske organizacije HSS-a Koprivničko-križevačke županije potvrđeno je da je novi predsjednik jedini koji se kandidirao za tu poziciju Mladen Mađar, načelnik općine Novigrad Podravski. Od 111 delegata s područja županije odazvalo se njih 62, a Mađar je najavio nove planove, među kojima je odluka da poziv na županijske odbore dolazi barem 3 dana ranije, kako bi općinske organizacije mogle raspraviti o dnevnom redu, te da se prije svakog odbora sastane predsjedništvo stranke. Također ćemo u petak oformiti jedan tim u kojem uži tim, jasno da ne može odbor od 50-60 članova, ne može sudjelovati u pregovorima, ali ćemo oformiti jedan tim koji će obići sve općinske i gradske organizacije, snimiti stvarno stanje na terenu i opet moram napomenuti da općinske i gradske organizacije imaju sve svojevoljno da mogu, znači buduće koalicije za lokalne izbore imaju slobodne ruke, znači mogu koalirati sa onim strankama ili neovisnima za koje oni misle da im je najpovoljnije u toj sredini. Prva sjednica županijskog odbora na rasporedu je u petak, gdje će se između ostalog raspravljati i o nedolasku predstavnika određenih općinskih organizacija na skupštinu, te ispitati mogućnosti daljnje suradnje. Da porazgovaramo sa njima, da vidimo da li se radi o pojedincima, o vodećim ljudima u tim organizacijama ili se radi o svim članovima, iako ja sumnjam da se radi o svim članovima. Zanimao nas je i komentar novog predsjednika na status njegovog prethodnika Koprivničko-križevačkog župana Darka Korena, koji je trenutno u suspenziji i koji je najavio kako očekuje da će ga novo vodstvo uskoro izbaciti iz stranke. Vodi se postupak protiv gospodina Korena. Ja ne mogu komentirati postupak jer ima, znači, časni sud, više tijelo koje znači radi na to, ne samo gospodina Korena i njih još plus gospodina Korena sa njih još 20. Časni sud će donijeti odluku, koliko ja imam informacije da je predviđeno za 22.12. da je predviđen glavni odbor, prije glavnog odbora i predsjedništvo, pa onda budemo možda znali više koje će biti odluke na predsjedništvu stranke. I po onim, nažalost, gospodina Korena, po onim izjavama koje su naštetile HSS-u, ne samo po njegovim izjavama, nego i po izjavama nekih ostalih članova koji su nanijeli veliku štetu HSS-a, za mene je Darko Koren zaboravljeni slučaj što se tiče Hrvatske seljačke stranke. Budući da slijede lokalni izbori u kojima ne računaju na župana Korena, koji je najavio kako i sam ima druge planove, Mađar je naglasio kako HSS ima svoje kandidate. HSS želi prvenstveno zadržati načelnike onim organizacijama koje imaju, a također u nekim organizacijama i dobiti nove načelnike, jer moram podsjetiti da je HSS, znači ja sam od 93. član HSS-a, od 2001. sam načelnik općine Novigrad, od 2001. kad sam postao načelnik imali smo 16 načelnika na području naše županije, sad ih imamo 6. Znači za vrijeme trajanja mandata gospodina Darka Korena mi smo pali za 10 mandata. Mislim da to nije u redu. U djelovanju Podravsko-Prigorskog ogranka Mađar će se s novim suradnicima koncentrirati na vraćanje jedinstva stranci, u čemu ima podršku i stranačkog predsjednika Kreše Beljaka, koji se pojavio na skupštini. Mađar zahvaljuje svima koji su ga podržali te zaključuje kako je unatoč internim nesuglasicama koje će se uskoro riješiti, HSS na dobrom putu te ima svjetlu budućnost i opet će postati najjača stranka u Koprivničko-križevačkoj županiji.
Na sjednici Ludbreškog gradskog vijeća najviše se raspravljalo o prvim ovogodišnjim izmjenama i dopunama proračuna, gdje je povećana i prihodovna i rashodovna strana. Planirana povećanja u ovom rebalansu proračuna vezana su isključivo uz projekte koje mi u gradu imamo i vodimo. Prije svega veliki projekt, znači sanacija odlagališta otpada. Znači, rekla bih da je to zapravo tehničko usaglašavanje i rashodovne i prihodovne strane proračuna koje nema nikakvih dvojbi, ali zbog odvijanja samog projekta i faza samog projekta je potrebno napraviti ovaj rebalans. Prihodi bi po novoj procjeni iznosili nešto više od 71 milijun kuna, odnosno povećani su za 15 milijuna. Najznačajnije povećanje planirano je kao kapitalna pomoć iz državnog proračuna temeljem prijenosa sredstava iz EU fondova za sanaciju deponije komunalnog otpada Meka. Znači, tu su se pojavili neki i rashodi, ali srećom i planirani prihodi koji će nam omogućiti da projekt privedemo kraju. Velim, više je to uz samu, ajmo reći, kalendarizaciju i raspodjelu tih troškova, odnosno prihoda, nego da je nešto izbjeglo kontroli. Znači, u planu smo onoga što smo imali, ta povećanja su, ajmo reći, odobrena, isto tako idu isključivo na rashodovnu stranu po istom principu. Ono što posebno veseli je povećanje prihoda s osnove poreznih prihoda, na koje, evo, srećom, znači naš plan je bio nešto konzervativniji, ostvario nam se veći prihod i to nas veseli. Naravno, ima to i svoju drugu stranu, imamo mi projekte koje moramo još podržati i koje ćemo sa time na neki način poduprti. Najveće povećanje rashoda od gotovo 9 milijuna kuna također se tiče odlagališta Meka, a određenim su gradskim ustanovama smanjena sredstva jer projekti izgradnje ili dogradnje ipak neće biti realizirani u ovoj godini. Riječ je o reciklažnom dvorištu, rekonstrukciji vatrogasnog doma, dogradnji vrtića i izgradnji parkirališta kod groblja. Neki projekti se isto tako planirano i sad već sasvim jasno neće realizirati ove godine, bit će prebačeni za iduću godinu, bit će u našem proračunu za 2017. Prijavljeni jesu, znači, već na fondove da budu sufinancirani. Mi od toga ne odustajemo, ali unatoč tome mogu reći da je stvarno realizacija projekta ove godine na jednom izuzetno visokom nivou, s tim moramo biti zadovoljni. Prihvaćene su i dvije ponude za kupnju zemljišta te jedna za prodaju, gdje bi trebao niknuti trgovački centar za koji gradska vlast smatra da je građanima prijeko potreban. Postoji plan i izgleda mogućnost, znači ići ćemo sa, raspisat ćemo natječaj za prodaju zemljišta ovdje u zapadnom dijelu grada u svrhu izgradnje, znači, kupovnog centra, znači jedan centar koji ovom gradu nedostaje, jer mi u svakom slučaju jesmo grad, ali još uvijek u neki shopping malo ozbiljnije odlazimo u Varaždin i Koprivnicu. Mislim da ćemo tim projektom omogućiti građanima, a i iz okolih naselja, da, znači, što više se koncentriraju u Ludbreg, i to nam je cilj, bit će to još veći moving. Sigurni smo, evo, i gradonačelnik i ja, vjerujem da će i vijećnici to drugi prepoznati da je to dobar projekt i da nam to fali u gradu. A ostali dio, znači, prodaje zemljišta odnosi se na gospodarstvo, što je isto pozitivno. Jedna parcela je u našem zapadnom dijelu grada koji je već dugo, oko 6000 kvadrata, već dugo prodajemo. Evo, kupio ga je jedan gospodarstvenik koji je već u onoj zoni, znači to je čisto proširenje djelatnosti, to nas veseli, vjerojatno i zapošljavanje novih ljudi. I isto tako i se iste zone jedan drugi veći gospodarstvenik, da sad tu ne imenujem točno, kupuje jedan dio starog pogona Vartex, ajmo reći, i parcelu koja ide u 100, isto će biti proširenje, znači proizvodnje za Ludbreg u svakom slučaju, jedan veliki plus. Na gradskom je vijeću izmijenjena i odluka o gradskim porezima. Odlučeno je da će poslove u vezi s utvrđivanjem i naplatom poreza na korištenje javnih površina, kao i provođenje ovršnog postupka radi naplate istih, obavljati nadležni odsjek u okviru jedinstvenog upravnog odjela grada Ludbrega. Građani Ludbrega, ali i okolnih naselja Selnika, Sigeca i Kućana uskoro će dobiti novu štedljivu i ekološki učinkovitu javnu rasvjetu. Uz pomoć Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost, umjesto postojećih 757, ugradit će se oko 1200 novih LED svjetiljaka. I na taj način ćemo prije svega smanjiti troškove same rasvjete, ali ono što je još važnije, da ćemo smanjiti emisiju CO2
prema ozonskom omotaču, s čime evo se grad Ludbreg priključuje i u ovom segmentu zelenim i osvještenim gradovima. Projekt smo već zapravo započeli realizirati i ovih dana očekujemo da se krene punim kapacitetom. Imamo nekih 50 radnih dana da se taj projekt u potpunosti provede i nakon toga i one, recimo to tako, manje neučinkovite, starije rasvjetne aparature bit će postavljene po naseljima gdje do sad smo uočili nedostatak rasvjetnih tijela. Projekt vrijedan blizu 3 milijuna kuna sa 40% sufinancira fond, dok se ostatak financira iz uštede. Prije 2 godine smo proveli već jedan pilot projekt zamjene neučinkovite rasvjete u jednom naselju. Tamo smo zamijenili 65 lampi sa 79 lampi novih i ustanovili smo da je ušteda unatoč povećanju rasvjetnih tijela nekih 70%. Tako da očekujemo financiranje ovoga projekta iz uštede zajedno sa našim partnerom i nekakav očekivani povrat same investicije bi trebao biti između 6 i 8 godina, ovisno o uštedi. Osim zamjene postojećih svjetiljki, izvršit će se i popuna mreže, a ukupna instalirana snaga javne rasvjete smanjit će se za 62%, kao i potrošnja električne energije. Također će se smanjiti i emisija štetnih plinova, te eliminirati svjetlosno zagađenje. Važna novost je i kako se javna rasvjeta neće morati gasiti nakon ponoći, kao što je to do sada bio slučaj, nego se samo regulirati. Primjerice sa 100% na 20% svjetlosnog toka. Koprivničko-križevačka podružnica Udruge medicinskih sestara proslavila je svoju 50. obljetnicu, a tom je prilikom ukazano na važnost i plemenitost medicinske profesije. Nakon toga vodimo vas u Koprivnički centar Sveučilišta Sjever na zanimljivo predavanje o projektnom menadžmentu. Pogledajte priloge. Pod pokroviteljstvom Koprivničko-križevačke županije i opće bolnice dr. Tomislav Bardek u dvorani Koprivničkog domoljuba održana je svečana proslava 50. godišnjice osnutka podružnice Hrvatske udruge medicinskih sestara Koprivničko-križevačke županije. O značaju i razvoju podružnice kao i o predanom radu medicinskih sestara kroz ovih 50 godina govorila je predsjednica Marina Friščić. Podružnica je radila stručna predavanja za medicinske sestre, organizirala je seminare i tečajeve putem kojih su se širila znanja i informacije vezana za medicinu i sestrinstvo. Iz godine u godinu podružnica je rasla i postala je sve prepoznatljivijom u zajednici i šire. Na samom početku podružnica imala tek 20 članova. Danas je jedna od najvećih podružnica po broju članova u Republici Hrvatskoj. Osim utjecaja podružnice na stručni rad, članice podružnice sudjelovale su i u organizacijskim pitanjima ondašnjeg medicinskog centra, te su medicinske sestre kroz svoje djelovanje nastojale poboljšati radnu disciplinu, međuljudske odnose i status medicinske sestre općenito. Rad podružnice danas ne razlikuje se puno od svojih početaka, jer nastojimo vjerno koračati utabanim putevima struke i graditi status medicinskih sestara kroz obrazovanje i istraživanje u sestrinstvu. Osim stručnim usavršavanjem, aktivnost podružnice proširila se na humanitarno djelovanje u zajednici. Organiziramo akcije za Uskrs i Božić kako bi pomogli ljudima u potrebi. Iznimno je važno sudjelovanja i doprinosa medicinskih sestara i tehničara u procesu pružanja zdravstvene skrbi na svim razinama i u svim djelatnostima hrvatskog zdravstvenog sustava. Svakodnevno medicinske sestre angažirano i stručno prevladavaju teškoće na koje nailaze u svome radu, nikad ne gubeći iz fokusa svoj primarni cilj, a to je bolesnik, pacijent. Kontinuirano kroz povijest saznajemo, ali imamo priliku i svjedočiti situacijama u kojima je medicinska sestra imala nezamjenjivu ulogu u osiguravanju zdravstvene skrbi bolesnicima. Osim ovog pokroviteljstva kojeg danas formalno ovdje mi predstavljamo, inače je naša suradnja i komunikacija izuzetno dobra. I želim naravno da to tako i ostane. Želim vam zaista da pronađete zadovoljstvo u poslu koje radite, jer mislim da je to zapravo
važno u svakom poslu, ali ovaj posao koji vi radite se ne može raditi bez ljubavi i bez zadovoljstva. Za rad u zdravstvenom sustavu treba jako puno srca. Iz tog srca dolazi jedna velika volja, solidarnost. Iz te jedne velike volje i solidarnosti onda dolazi i sigurnost, jer se sigurnost iščitava i u vjeri u zdravstveni sustav i u sustav zdravstvene skrbi. Iz te sigurnosti u konačnici dolazi sloboda koja je temeljna vrednota čovjeka, čovječanstva, svakoga od nas, jer ako nemaš jednaka prava na zdravlje, tada je pitanje da li imaš slobodu. To je doista jedna velika stvar koju imamo u našoj Koprivnici, u našim krajevima. Naravno da ste tu jedan od vrlo važnih kotačića, upravo vi, naše medicinske sestre. Ja vam na tome od sveg srca zahvaljujem i želim vam sretan 50. rođendan vaše udruge. Čestitke podružnici uputili su i glavna sestra Koprivničke bolnice Ružica Evačić, predsjednica Povjerenstva za zaštitu na radu Hrvatskog strukovnog sindikata medicinskih sestara i tehničara Ljiljana Sambol, predsjednica Hrvatskog liječničkog zbora podružnice Koprivnica Vesna Dulikravić, član Županijskog povjerenstva Hrvatske liječničke komore Dražen Curman te predsjednica Hrvatske udruge medicinskih sestara Tanja Lupieri. Spomenimo je kako je sljedeće godine na Dan sestrinstva kao kruna dugogodišnjih aktivnosti u planu izdavanje monografije podružnice. Koprivnički je centar Sveučilišta Sjever ugostio još jednog zanimljivog predavača Borisa Kovačeka, iza kojeg stoje brojni uspješni projekti. Kovaček je direktor agencije Peppermint, jedan je od pokretača Weekend Media Festivala, a sudjelovao je i na velikim projektima poput svjetskog prvenstva u rukometu, azijskim igrama na pjesku te mnogim drugim. Studentima je govorio o zanimanju projektnog menadžera. Naravno, organizacijske vještine su neophodne, ali ono što možda krasi uspješne projekt menadžere od ovih drugih je poznavanje ljudi i odabir tima s kojim ćeš raditi. Na vikendu, koji je recimo case study uspješnog projekta, imamo ekipu koja točno zna što je, za što odgovoran i užitak je jednostavno raditi sa ljudima koji znaju što od njih očekujete i znaš ti što se može očekivati. Ono što je jako bitno za projekt je cilj projekta. Dakle, nekada ljudi koji su naručioci ili za koje se radi projekt u principu ne znaju što je to, što žele od projekta. I puno je lakše voditi i odabrati tim koji će raditi projekt ako znaš točno što ti je zadatak. Ja znam da je on jako dobar organizator i još bolji, kako se kaže, storyteller, znači čovjek koji zna lijepo pričat priče. A to je bit predavanja, znači ima ogromno iskustvo, ima stotine i stotine uspješnih projekata i zna pričat priče. I zbog svega toga ja vjerujem da će on kao putujuća enciklopedija danas imati jako uspješno predavanje. Mislim da ta tema dovoljno nije poznata studentima. Drago mi je da je Boris Kovaček odlučio doći i predstaviti nama kako izgleda posao iz perspektive nekoga koji je već u biznisu dugi niz godina. Tako da gostujuća predavanja su na taj način veoma dobra jer dobijamo stvarni dojam stvarno kako to izgleda i nadam se da će suradnja Sveučilišta Sjever s nekim drugim ljudima također zaživjeti, jer mislim da je to najbolji način da studenti doznaju sve o showbizu, o medijima i kako posao zapravo funkcionira. Kovaček je studentima uputio i nekoliko korisnih savjeta. Prvo što ja uvijek govorim studentima je da i ono što smo naučili kroz te internacionalne evente koje smo radili je da se moraju boriti ne samo sa ljudima koji sjede do njih, već i da se moraju boriti na internacionalnom tržištu. A druga poruka je da ne postoji posao koji je nekom ispod časti. Znači, moj prvi event je bio nošenje ograda na koncertu Rolling Stonesa prije, ne znam ja koliko je to bilo godine, 98. Ono što sam naučio tad na tom eventu, dok sam nosio te ograde, znojio se i udarao se po nogama, na kraju nam je organizator umjesto novaca dao svakom kartu za Rolling Stones,
a meni kao studentu ta karta ništa nije značila jer nisam mogu s njim platiti ništa. Ono što sam tad naučio je da svoje ljude trebaš platiti onako kako si dogovorio, a ne davati im nekakvu kompenzaciju. Dodajmo i kako 15. prosinca kao gostujuća predavačica dolazi Koprivničanka Tanja Novak, koja radi na Al Jazeera Balkans, a nakon nove godine slijede još dva gosta iznenađenja. Dragi gledatelji, hvala što ste bili s nama u još jednoj emisiji Podravina i Prigorje, a u nastavku pogledajte Info Plus Koprivničko-križevačke županije. S novim temama čekamo vas za točno tjedan dana. Srdačan pozdrav iz Koprivnice!